Ja sam Dominik Križan i ja sam iz Zagreba. Trenutno se nalazim na studiju hotelskog menadžmenta u Švicarskoj, točnije u Zorenbergu, pod nazivom HTMI. Za taj sam se fakultet odlučio po završetku srednje škole, opće gimnazije u Hrvatskoj, nakon koje se pojavilo jedno vrlo, za mene tada teško pitanje, što sada? Znao sam da sam želio studirati vani, znao sam da je to prilika koju jednostavno ne smijem odbiti, ali mnogo je tu bilo dilema. Prijatelji, rodbina, kako, gdje, zašto, puno nepoznanica prije svega. Sada, nakon jednog semestra završenog, gdje imam priliku učiti od brojnih svjetskih stručnjaka koji me pripremaju za tu brzorastuću industriju gdje jednostavno imam priliku pokazati svoj puni potencijal, sada shvaćam da je ta odluka zapravo najbolja odluka u mom životu i preporučio bi svakoj drugoj osobi tu istu odluku. Na HTMI imam priliku učiti od brojnih vodećih svjetskih stručnjaka i jednostavno svaka sekunda provedena u slušanju takvih ljudi je toliko dragocjena da ne mogu ni opisati. To su jednostavno novi horizonti koji se pojavljuju svakoga dana i viđenje novih rješenja istih problema svake nove sekunde. Stažiranje kao takvo je užitak samo po sebi jer imam priliku implementirati sve to što sam naučio i svo to znanje tih stručnjaka i moje stvoreno znanje na taj isti posao i odmah se uklopiti u tu brzorastuću industriju u kojoj ću jednog dana morati donositi neke odluke. Samo se nadam da ću jednoga dana imati priliku svim svojim znanjem pomoći hrvatskom turizmu.